Lijep pozdrav! Prošle godine smo u emisiji Financijalac obradili temu povrata poreza. Imali smo mnoštvo pojedinačnih upita. Zato smo snimili posebni video u kojem smo objasnili kako roditelji mogu ostvariti pravo na povrat poreza tako da podijele odbitak na račun djeteta. Međutim, 2017. došla je porezna reforma i ta videa više nisu aktualna. Zato ove godine imamo aplikaciju. Posebno sam ponosan na svoje studente s visokog učilišta Algebra koji su pomogli u izradi aplikacije. Nikola Babić i Misal Lalić. A tu su i dva studenta koji snimaju ovaj video i montiraju. Antonio Britvar i Bruno Kumer. U ovom videu pokazat ćemo kako u dva koraka dobiti povrat poreza. Naravno ako na njega imate pravo. Prvi je upotreba aplikacije, a drugi je popunjavanje ZPP-DOH obrazca. Vjerojatno znate, ako niste cijelu godinu radili, da postoji mogućnost da imate pravo na povrat poreza. Ali se ne morate brinuti oko nikakvih prijava, zato što porezna uprava sve vidi, kao i vaše honorare, mirovine ili neke druge primitke. O tome će vam porezna uprava izdati rješenje do kraja lipnja ove ovaj godine. Ova aplikacija služi nečem što porezna ne vidi. Kad roditelji dobiju dijete onda odluče na čijem PK obrascu će biti prijavljeno to dijete od ta dva roditelja. To u principu bude na onog roditelja koji ima veća primanja. I taj roditelj onda koristi cijeli odbitak koji ima pravo od tog djeteta. Ali ova aplikacija vam omogućava da pronađete pravi omjer. Kako podijeliti taj odbitak između dva roditelja i time platiti manji porez odnosno ostvariti pravo na povrat preplaćenog poreza. Preduvjeti da biste koristili ovu aplikaciju su naravno da imate djecu, a i drugo da su primanje jednog i drugog roditelja bar 3800 kuna, pa mogu biti negdje do 16000 kuna. Ovo je, nažalost, beta verzija aplikacije. Znači, nismo uvrstili sve što se može teoretski uvrstiti. Znači, ako je netko od vas invalid, ako imate uzdržavane članove, nažalost, ova aplikacija vam vjerojatno neće dati onda prave rezultate. Ako ste iz nekog od potpomognutih područja također, ili ako ste dijete dobili baš u 2017. godini ili ako ste prebacivali tijekom 2017. godine dijete s PK obrazca jednog roditelja na PK obrazac drugog roditelja. Vi u svim tim slučajevima vjerojatno imate pravo na povrat poreza, ali to su pojedinačni slučajevi i morat ćete se onda obratiti u vašu nadležnu poreznu upravu. Hvala računovođama s Facebook stranice Računovodstvo. Pitanja i odgovori iz prakse RH. Stavili smo na njihovu stranicu probnu verziju ove aplikacije, odmah su nam pomogli sa savjetima i omogućili da ova aplikacija bude bolja. A sada vidimo tko ima pravo na povrat poreza zbog razdiobe odbitka na dijete. Neka oba roditelja uzmu u ruke, obrazac IP. To je onaj obrazac koji ste dobili od vašeg poslodavca i na kojem piše koliko su u 2017. godini ukupno uplatili doprinosa i poreza, kolika je isplata neto plaća i ostalo. Dakle, ovaj dobrazac ste dobili od poslodavca početkom ove godine za cijelu prethodnu godinu. Ako na vašem IP obrazcu u rubrici uplaćen porez i prirez, to vam je ova broj 8, ako ovdje na dnu kod i jednog i drugog roditelja stoji nula, to znači da nijedan roditelj nije uplatio porez i prirez, pa radi toga nema pravo ni na povrat poreza. Ako oba roditelja u toj rubrici uplaćam porez i prirez imaju neki iznos koji nije nula, vi možda imate pravo na povrat poreza, ali nismo sigurni da će ova aplikacija vam davati baš ispravna rješenja. E sad, za koga je aplikacija? Ako jedan roditelj, evo, nazovimo ga Marko, ima u rubrici uplaćen porez i prirez nulu i još jedan uvjet da ima na svom PK obrasu prijavljeno barem jedno dijete. A drugi roditelj, ajde nazovimo je Ana, ima uplaćen porez i prirez koji je veći od nule. I nije bitno ima li Ana na svoj PK obrasu prijavljeno dijete. Tada, znači kombinacija nula plus dijete na svojem PK obrasu i neki iznos koji je različit od nule, ta kombinacija je najvjerojatnije za povrat poreza. O čemu se radi? Lako je moguće da onaj roditelj koji nije platio porez, a ima prijavljeno dijete na svom PK obrascu, kod nas je to Marko, da on nije iskoristio cijeli odbitak na koji ima pravo zbog svog djeteta. I onda dio koji nije iskorišten prebacuje na drugog roditelja, u ovom slučaju Anu, da ona to iskoristi. U ovoj aplikaciji, koja je još beta verzija, nažalost imamo samo verzije za ako imate jedno i dvoje djece. Obećavamo, sljedeće godine će aplikacija biti dovršena do kraja i bit će više djece, bit će i za invalide, za potpomognuta područja, uzdržavane članove itd. A sad skinite aplikaciju koja se na youtube nalazi ispod videa u opisu. Kad je budete skidali, možda će se javiti sigurnosno upozorenje, ali bez problema, nemamo nikakve loše namjere. Slobodno je skinite. Kad ste otvorili aplikaciju, odaberite jedno tri opcije. Ako imate jedno dijete kliknite tu, ako imate dva djeteta i da su oba prijavljena na IP obrasu jednog roditelja onda kliknete tu. A ako su dva djeteta i na svakog roditelja prijavljeno pojedno, onda je to ta opcija. Ajdemo krenuti ako imate jedno dijete, imamo Marko, imamo, a, a Marko je roditelj jedan i Ana je roditelj recimo broj dva. Roditelj na čijem PK obrascu je prijavljeno dijete je Marko. Gledajte, on sada ovdje treba upisati samo tri podatka. Dohodak. To vam je na vašem IP obrascu vidite, u rubrici 5 ukupni dohodak 62.000 kuna. I za dohodak upisujemo 62.000. Uplaćen porez i prirez. To je na IP pod brojem 8. Vidimo da je Marko ukupno uplatio nula poreza i prireza. To smo tako i rekli da će, da će biti, jel? I sada stopa prireza. Grad Zagreb ima 18%. Neki gradovi imaju drugačije stope. Gledajte, imate ovdje pomoć. Ako vi ne znate koliko je stopa prireza u vašem gradu, vidite ovo. Lista prireza. Kliknete na otvori. I evo, tu vam je lista gradova sa njihovim prirezima. Vidimo grad Ivanić grad 6%. Nastavljamo. Evo vidite inače da je ako evo sad ćemo zamisliti da Marko i Ana žive u Zagrebu, pa ostavljamo 18. To je to. Sada upisujemo samo tri podatka za Anu, dakle roditelja na čijem PK obrazcu nije prijavljeno dijete. Opet, dohodak. Pogledajmo Anin IP obrazac. Rubrika 5 dohodak na dnu piše 60.000 kuna. Uplaćen porez i prirez prepišemo sa njenog IP obrazca 4078,08. 0,8. Ako Ana živi u, za, evo ovdje je 4, ako Ana živi u Zagrebu, isto je prirez 18. I sada provjerite li sve dobro, nemojte mi to zaboraviti, kliknemo na izračunaj i što imamo. Pogledajmo. Ma, a, gledaj, što je, je vama najbitnije? Ovo crveno ovdje, to je vaše. Postotak odbitka koji se dijeli. Marko nije iskoristio ukupni cijeli odbitak na dijete i kaže da će 21,90% odbitka dati supruzi Ani. Ana zadržaje ti 21,90% i kaže da ona ostavlja sam posto ,10 Marku i radi toga Ana će dobiti ovoliki povrat poreza. Ova dva broja su najbitnija i njih upisujete u... ZPP DOH obrazac. Evo sad usput mogu i objasniti koji su brojevi. Budući da Marko ima prijavljeno dijete na svom PK obrascu, on ima pravo na osobni odbitak od 66.600 kuna, a ima dohodak samo 62. Dakle, 4.600 nije iskoristio i on to prebacuje Ani, koja radi toga plaća manji porez. Nije trebala 4.708, nego 2.785, odnosno dobit će nazad 1.302 kune i 43 lipe. I sada i Marko i Jana to trebaju unijeti u ZPP Doh obrazac. Gledajte, evo gdje vam se nalazi. Kliknete ovdje na pomoć. I evo ga, ZPP Doh obrazac možete pronaći ovdje. Isprintate ga na četiri stranice. I evo, ZPP Doh obrazac je isprintan. Marko popunjava. Pazite, prvo morate područni ured i ispostavu, tu morate upisati. Ako ne znate u koju spadate, nazovite bilo koju poreznu upravu, recite svoju adresu i oni će vam reći što ovdje upisati. Upišite svoje ime i prezime, recimo Marko Perić, OIB, adresa, broj telefona i preskačemo do dijela 3.3. Uzdržavani članovi uže obitelji djeca. Djeca. Dakle, ime i prezime i srodstvo. Ime i prezime, recimo da se dijete zove Tina. Tina Perić, D1 znači je li ona dijete 1? da, ona je prvo dijete jer je jedino. Ovdje upisujemo oib od tine. I sad Marko popunjava dalje, razdoblje korištenja od do 1. 1. 2017 do 31.12.2017. godine osobni odbitak dijeli se s osobom, s kojom Marko dijeli osobni odbitak tine sa suprugom anom. Ovdje upišemo oib ane i koliko je to posto. To je onaj broj koji je Marku pisao na dnu. 21,90% to se ovdje upisuje. I... To je to sve do kraja na četvrtoj strani, grad, godina, datum i potpis poreznog obveznika. I to je to. To nije sve. Mora i Ana isti taj obrazac ispuniti. Dakle, dva komada se ispunjavaju. Područni ured ispostava, se so upiše, Ime i prezime, Ana Perić upiše svoje prezime, svoj ime i prezime. Majka Ana, dakle, svoj ojba, adresu, broj telefona i ponovo skačemo na tri Prvi dio je isti kao što je popunjavao i Marko. Znači, radi se o njihovom djetetu Tina Perić, koje je dijete jedan pa pišemo D1. Ojb, razoblje korištenja od 1.1.2017. do 31.12.2017. S kim ona dijeli odbitak? sa suprugom Markom. Dakle ovdje se upiše Marko Vojb i postotak, to je ovaj ovdje postotak 78,10%. To je to. I Ana isto potpiše svoje i pošaljete najkasnije do 28. veljače ove godine preporučeno na vašu poreznu upravu. Nemojte zakasniti. Drugi slučaj ako imate dva djeteta i oba su prijavljena na PK-obrascu jednog roditelja, to je to, to je taj roditelj. Tu ćete upisivati njegove podatke ovdje od drugog roditelja, znači na čijem PK-obrascu nije prijavljeno ni jedno djete. Opet iste tri stvari. Dohodak. Evo, prepišemo sa IP-obrasca. Dohodak prvog roditelja je 75.000 kuna. Uplaćen porez i prirez nula. Stopa prireza. Recimo da ovi roditelji žive u Splitu. U 2017. prirez grada Splita se mijenjao s 10 na 15%. To znači, ako je 10 mjeseci bio 10%, 2 mjeseca 15, da je ta neka ponderirana sredina 10,833. Evo ovdje imate tu opciju. Uzmete stopu prireza za cijelu godinu u prosjeku 10,833. Dalje, s desne strane, roditelj na čijem PK obrascu nije prijavljeno ni jedno dijete To je onaj koji je platio porez. Da vidimo koliki je bio dohodak. Evo ga, 50 tisuća. Upišemo. Uh, Uplaćeni porez je prirez 1170,40. 1170,40. Provjerimo li sve u redu? Nije. Priraz ćemo staviti na 10,833. Kliknit ćemo iz Ali prije toga još samo jedna napomena. Ako je netko od, uh, roditelj imao još neke honorarne poslove, iako je na obrazcu, ako piše da je dohodak bio 5000 kuna, onda samo taj dohodak još nadodamo na ovih pet pa će biti 80. I samo uplaćeni porez i prirez nadodajte. Kliknemo izračunaj i što smo dobili. Da vidimo. Dakle, roditelj na čijem su PK obrazcu prijavljena oba djeteta nije iskoristio cijeli odbitak zbog djeteta, odnosno čak sam s 2% nije iskoristio. Pa će on kad bude popunjavao svoj ZPP Doh obrazac upisati da dijeli sa Anom 72% odbitka. Ovo su Anini podaci, ona dijeli sa Markom 28% i dobit će 1170 kuna povrata poreza. A imamo i treću opciju. Ako obitelj ima dva djeteta i na svakog roditelja je prijavljeno pod jedno djete. Prvo morate odabrati je li starije dijete na osobi koja je platila porez ili na osobi, na roditelju koji nije platio porez. Evo, i sad recimo, u slučaju da je starije dijete, dijete 1, prijavljeno na PK obrazu roditelja koji nije platio porez. Nek taj roditelj ima na svom IP obrascu u rubrici 5 dohodak, neka ima 60 tisuća kuna. Nije platio porez, neka je stopa prireza u njegovom gradu 15%. Drugi roditelj, neka to Budana, je imala dohodak 84.000 kuna, platila je poreza 2318.40, stopa prireza 15. Znači, ovo je sve prepisano sa njihovih IP obrazaca. Kliknemo izračunaj i što dobijemo? Da roditelj koji nije platio porez, on uvijek dijeli svoje dijete. Znači, on dijeli 31.42% u ovom slučaju starijeg djeteta sa roditeljem 2. Dakle, oni kad budu upisivali u obrazac ZPP DOH, upisat će ovdje da dijele starije dijete ime i prezime i D1. I to, roditelj Marko prvi koji nije platio porez će upisati postotak osobnog odbitka posto a kad Ana, koja je roditelj koja je platila porez, bude upisivala, upisat će ovdje e, OIB od Marka i postotak odbitka 68,58% i ona može očekivati 1821 kunu povrata poreza. A imamo i drugi slučaj. Što bi bilo da je starije dijete prijavljeno na roditelju koji je platio porez? Kliknimo izračunaj. Vidimo da će povrat poreza biti isti, ali ovi postoci su se promijenili. Dakle, dijete koje, sad na, koje je na roditelju koji nije platio porez, koje je to sada? To je sada mlađe dijete, D2. To dijete se sada dijeli. Znači, u ZPP obrasu upisivat ćemo dijete mlađe, ime i prezime, D2 ćemo ovdje upisati. I Ma, Marko je lijevo, on će upisati da dijeli sa Anom, aninoib i upisat će ovdje postotak 52%. Ana će upisati opet ime i prezime djeteta 2, ovdje će pisati 2, Ojb djeteta i ovdje će biti 48%. I na kraju, nažalost, jedna napomena. Prošle godine, a kad ste ispunjavali ovaj ZPP doh obrazac i predali ga do 28.2., vi biste dobili privremeno porezno rješenje negdje tijekom srpnja. I ako ste nešto krivo popunili, vi ste se mogli predomisliti i ispraviti. Ove godine, Porezna uprava i Ministarstvo financija odlučili su da nema mogućnosti ispravka. Ako ste nešto krivo unijeli, vi snosite odgovornost za to. Zato apeliram na ministarstvo financija i na poreznu upravu da i ove godine ipak primijene ono prošlogodišnje pravilo da se roditelji mogu, da mogu nešto popraviti ako su krivo upisali. Više razloga za to. Prvo, u ovom slučaju roditelji ne traže nešto što njima ne pripada. Oni straže preplaćeni porez. Dakle, to je njihov novac, ne traži se od države ništa posebno. Druga stvar, radi se o djeci. Ako mislimo na demografsku obnovu, onda mislim da bismo zaista morali vratiti tu mogućnost ispravka. I treće, stalno govorimo o financijskom opismenjavanju. Za mnoge roditelje ovo će biti prvi put u životu da su oni uzeli IP obraza, da su vidjeli koliki im je dohoda, koliko su platili poreza i prireza. Dakle, Koristit ovu aplikaciju samostalno, oni rade na svom financijskom opismenjavanju. I mislim da to moramo podržati. A kažnjavanje, a ako se na, građanin boji da će krivo nešto ispuniti radi toga biti kažnjen, onda šaljemo pogrešnu poruku. Nadam se da će vam ova aplikacija biti od koristi, a za sljedeću godinu obećavamo bolju i potpuniju aplikaciju.